Česti prestanci opskrbe električnom energijom problematični su ponajprije za brojne uređaje u kućanstvu, a stvaraju nelagodu i stanovnicima jer ometaju svakodnevno odvijanje života. U 21. stoljeću stanovnici Zatona još uvijek se s time bore. U posljednjih tjedan dana je problem ovdje što se vidi iza mene ovaj dio selo, gdje su česti ispadaj električne energije, odnosno možda još gore padovi napona, što je za kućanske uređaje još i gora situacija. Mjesni odbor je reagirao, ja sam zvao već više puta dole. Posljednja informacija, moram reći da je Elektrug već 3 puta izlazio na teren. Danas je to bio posljednji put, jutros negdje oko 9 ura, i prema informaciji koje sad imam, sad je napon u redu. A u redu je bio i jučer, no Pulizević kaže kako je kvar navodno u potpunosti uklonjen, stoga bi opskrba električnom energijom trebala ići neometano. Te sreće nisu mještani u drugim dijelovima Zatona, koji se već duže vrijeme bore s čestim nestancima struje, i to zbog sve veće izgrađenosti na tom području. Imali smo prije u Velikom Zatonu predio Pinje, onda se tamo napravila trafostanica, sad imamo problem dio Štikovice, znači velika je izgradnja, mreža ostala koja je, problemi su bili sa iznalaškom mogućnosti postavljanja nove centrale. Dugo vremena je to bilo prebacivanje između jednog investitora i HEP-a, ja vama struju, vi ćete to platiti. Međutim, mi smo se tu kao grad, mjesni odbor, naravno ponudili kao partneri. Posljednja informacija je da će Hrvatske ceste u svom pojasu, u sklopu rekonstrukcije ceste od Štikovice do Zatna, koja ide, ako Bog da, tijekom već ove godine, su iznašli mogućnost upravo na ovom predjelu Bunice, će dati jedan svoj dio da se tu izgradi ta nužno potrebna centrala. A ako to propadne, mjesni odbor naći će drugo rješenje i maksimalno izaći u susret, ističe Pulizević, da dodaje kako je najveći problem u tome što se gradi, a mreža to više ne može podnijeti. Kaže kako Hrvatske ceste imaju sluha za lokalne potrebe i nada se kako će uspjeti na predviđenom dijelu izgraditi trafostanicu. 2 godine je kroz razne etape. Ja se nadam da će taj prvi dio te etape upravo tamo biti gdje je možda najpotrebnije i najsloženiji ti problemi, ali evo, gledat ćemo čim prije. Ono što grad može uraditi ili mjesni odbor, mi smo radili. Čak i ko mještani kroz našu udrugu poklonit ćemo zemlju, sve da se tim ljudima, našim građanima, omogući da imaju kvalitetan napon. Djelatnici Elektrojuga, to jest Hrvatske elektroprivrede, reagirali su vrlo brzo i izašli na teren, a predsjednik mjesnog odbora nada se kako će se takva komunikacija i nastaviti na obostranu korist.